Lijep pozdrav svima i dobrodošli u današnji video koji je informativnog karaktera, odnosno u playlisti je zanimljivosti. Dakle, navest ću vam nekih 10 činjenica, odnosno zanimljivosti o Slovencima, odnosno neke činjenice koje su tipične za slovenski narod. Ako vas zanima ova tematika, naravno ostanite sa mnom do kraja videa i saznajte ove informacije. A naravno prije svega pritisnite ovu tipkicu subscribe, odnosno besplatno se pretplatite na kanal. Na prvom mjestu se nalazi ljubav prema prirodi. Bilo da živite u Sloveniji, stanujete privremeno ili možda ste samo otišli na izlet, nemoguće je primijetiti koliko su oni povezani sa prirodom. Dakle, možete na svakom koraku vidjeti ljude u tim da su obučeni za planinarenje, za šetnje, bave se jednostavno puno aktivnostima na otvorenom ili idu na skijanja ili jednostavno idu šetati u parkove, odnosno vole boraviti u prirodnom okruženju. Na drugom mjestu je inovativnost. Imaju Slovenci povijest stvaranja revolucionarnih inovacija. Svi ste vjerovatno čuli za Jožef Stefan, fizičara čiji je rad utjecao na modernu znanost. Također su Slovenci zaduženi za izum vječnog vičanog propelera, pa i prvog trampolina. To je stvarno jedna zanimljivost. Zatim strast prema pčelarstvu. Pčelarstvo je sastavni dio slovenske kulture. Smatraju Sloveniju jednom od svjetskih najprijateljskih zemalja za pčele. Ima poznata ta kranjska medonosna pčela. Oni su također ponosni na svoju tradiciju pčelarenja. Država, ako niste znali, ima pčelinji put, odnosno kulturnu stazu koja slavi ovaj drevni zanat. Također imaju dan koji se obilježava dan tog pčelarstva, što je stvarno jako, jako pohvalno, jer živimo u vremenu kada sve više se priroda uništava, sve više se to potiskuje nazad, odnosno da tako rečem te prave vrijednosti i ti pravi zanati, jer evo stvarno je pohvalno to što brinu o pčelama, tako tim malim bićima koji su jako bitne za naš život, da tako rečem, i od kojih imamo puno koristi, a nažalost sve više se uništavaju u svijetu. Zatim, tradicija Cankarjevog dana. Vjerovatno, ako živite u Sloveniji, stanujete, nema šanse da niste čuli za Ivana Cankara. To je najveći slovenski književnik i spada u kulturnu ikonu. Također Slovenci slave Cankarjev dan 10.12. Oni jednostavno su ponosni na takvu kulturnu ikonu i ponosni su što je baš on Slovenac i tako da stvarno slave ga u svim oblicima. Imaju dom Cankarjev, ne znam, čak stanica autobusna i tako dalje. Tako da ako ste u Sloveniji stvarno ste morali čuti za Ivana Cankara. Na petom mjestu se smjestila tema jak osjećaj nacionalnog identiteta. Šta bi to značilo? To bi značilo da su Slovenci mali narod, odnosno Slovenija je mala država, ali su oni vrlo ponosni na svoj identitet i svoju povijest, što je naravno jako pohvalno i trebali bi se komšije, susjedi, okolici ugledati na tu kako se voli svoja država. Zatim njihov jezik, znači slovenski, predmet je nacionalnog ponosa i slavi se nacionalnim danom slovenskog jezika, odnosno 14.2. Također duboko cijene svoje srednjovjekovne dvorce, narodnu tradiciju i lokalne običaje. Također, pored kulture, povijesti i svega ostalog, jako vole kafu. Poznati su po svojoj ljubavi prema kafi, jer većinom svaki Slovenac pije više šoljica tijekom dana. Turska kafa je popularan izbor, a postoji i posebna riječ za ugodan trenutak uz kafu, odnosno kavica. Po ovome mogu reći da smo i mi Bosanci jako ljubitelji kafe, jer i mi znamo reći hajmo na kaficu, hoćemo li popiti kaficu? Evo, u nečem imamo nešto zajedničko sa Slovencima.
Zatim, kao i u svakom narodu, jest tradicionalna, odnosno specifična ta kuhinja, tako i Slovenci imaju svoju raznoliku izdašnu kuhinju na koju su puno utjecali njihovi susjedi, znači Italijani, Austrijanci, Mađari i Hrvati. Slovenska kultura prehrane usko je povezana sa obiteljskom tradicijom i sezonskim namirnicama, jer vole stvarno da jedu sve što je u sezoni. To sam se uvjerila i to stvarno je također pohvalno jer idemo iskoristiti sve što je sezonsko. Slovenci su jako ponosni na svoju neovisnost. Nakon odvajanja naravno od Jugoslavije 1991. godine Slovenija je postala demokratska republika. Slovenci jako cijene svoju autonomiju, imaju snažan osjećaj samoodređenja, što se također odražava u njihovom demokratskom i društveno odgovornom pristupu upravljanja. Da napomenemo naravno Slovenci, odnosno Slovenija se prva odcijepila od Jugoslavije te 1991. godine. Još jedno bogatstvo ove male zemlje na koju su njeni stanovnici ponosni je jezik i dijalekt. Slovenski je naravno službeni jezik, gramatički slovenski. Međutim, ovaj jezik ima brojne regionalne dijalekte, tako da se neki Slovenci iz različitih područja teško razumiju. Raznolikost dijalekta je predmet ponosa jer pokazuje koliko su duboko ukorijenjene lokalne tradicije diljem zemlje. Društveno i obiteljski usmjereni. Istraživanja, odnosno činjenice, kažu da Slovenci jako cijene svoje obitelji i zajednice. Često se također okupljaju na ručku i proslavama. Ovo je naravno posebno padljivo za odnosno posebno se primjenjuje vikendima kada su svi slobodni, kada se može više vremena posvetiti porodici. Društveni život se vrti oko malih, ali blisko povezanih grupa, a one pridaju veliku vrijednost ravnoteži između posla i privatnog života. Slovencima je obitelj na prvom mjestu, a vikende često provode s najdražima u prirodi ili uz obilan obrok. Naravno, uvijek postoje izuzeci, uvijek postoje neke da kako rečemo osobe koje ne spadaju u taj kalup kao i u svakom narodu, ali ovo su činjenice za većinu naroda, odnosno za većinu Slovenaca kojima je naravno porodica na prvom mjestu i vole provoditi vrijeme sa njom. Evo, ako ste pogledali kojih je to 10 činjenica o Slovencima, sad mi napišite, odnosno zanima me da li se slažete vi sa ovim činjenicama, odnosno zanimljivostima, da li bi nešto dodali, oduzeli, da li mislite da su oni ovakav narod, drugačiji narod i tako dalje. Baš me zanima vaše mišljenje i vaš komentar, slobodno napišite, a naravno besplatno se pretplatite na kanal, lajkajte ovaj video ukoliko vam se svidio, kao što sam već rekla, komentarišite i naravno pogledajte i ostale videe na ovom kanalu, bilo da su zanimljivosti ili ako trebate učiti jezik, naravno pogledajte video lekcije i nadam se da će vam i one također biti od koristi. Želim vam puno sreće pri tom učenju i puno uživanja pri gledanju ostalih videa i mi se čujemo u nekom narednom videu. Svako dobro!